Skupljanje sjemena posao je koji obično obavljamo negdje od sredine ljeta pa sve do početka jeseni. Naravno, obično kada je vrijeme lijepo, toplo, sunčano i suho. I naravno, u trenutku kada je sjeme u plodovima ili na cvjetovima zrelo i potpuno formirano. No kad već govorimo o tom poslu, dakle, puno puta čula sam i razne savjete i priče koje kolaju među vrtlarima, a zapravo su potpuno pogrešne i neće vam donijeti rezultate koje očekujete, a vrlo lako je moguće da ćete i bez veze izgubiti vrijeme. Jedna od najčešćih pogrešaka vezanih uz skupljanje sjemena odnosi se na rajčice. Naime, mnogi vrtlari uvjereni su da sjeme treba uzeti sa onog najkrupnijeg ploda. To su obično plodovi koji su najbliže tlu, dakle nalaze se na onoj prvoj etaži. I onda očekuju da će sljedeće godine dobiti rajčice koje će biti jednako tako velike i krupne. No naravno, to je zabluda, jer ti prvi plodovi veliki su zato što se nalaze najbliže korijenu i dobivaju najviše vode i biljnih hranjiva. Prema tome, genetski materijal koji oni nose u sebi ne razlikuje se nimalo od onoga koji se nalazi u nekim drugim plodovima koji su možda nešto sitniji. Dakle, puno je važnije da sjeme uzmete sa ploda koji je lijepo oblikovan, ima potpuno definiranu boju, ako je rajčica crvena, onda ne smije biti bljed, nego potpuno crvena, ako je žuta, žut, narančast, sve jedno je. I naravno onda slijedi onaj klasični postupak izdvajanja takozvanog mokrog sjemena koje stavljate u neku zdjelicu. Nakon toga ostavite nekoliko dana da se sjeme odvoji od sluzi, dakle odviče se ovdje proces fermentacije. Nakon toga procijedit ćete sjeme koje će ostati savršeno čisto, osušit ćete ga 10 dana na nekoj platnenoj krpici i spremiti. Druga velika zabluda odnosi se na skupljanje sjemena krastavaca. Dakle, tu vrijedi jedno općenito pravilo da krastavce treba ostaviti negdje na suncu, da potpuno požute kako bi sjeme u njima sazrilo i bilo spremno za sušenje i skupljanje. Međutim, niti to nije točno. Puno je važnije da je plod kompletno formiran, dakle da je dosegao svoj maksimum. Kao što je slučaj sa ovim krastavcem. To je inače jedna velika sorta, japanska sorta sujo, koja ima krupne plodove. Dakle, ako prerežem ovaj krastavac, i to točno tu na ovom srednjem dijelu, onda ćete vidjeti da se u njemu nalaze lijepo razvijene krupne sjemenke. Za razliku od toga, ovaj krastavac je već požutio, dakle to je ta ista sorta, međutim nije dosegao svoju punu veličinu. I ako ja njega prerežem također na tom središnjem dijelu, onda ćete vidjeti da su sjemenke u njemu premalene, dakle nisu tipične za sortu. I skupimo li takvo sjeme, bez obzira što je krastavac već požutio, sljedeće godine ne možemo očekivati baš ništa. Jako puno nejasnoća odnosi se i na skupljanje sjemena paprika. A mnogi se čak i pitaju mogu li uzgajati nekoliko različitih sorti na jednom malom prostoru kao što je na primjer ovdje slučaj. I hoće li se one iskrižati? Pogotovo mnoge muči pitanje što ako u blizini slatkih paprika uzgajam ljute, hoće li onda i plodovi poslije biti ljuti? Neće. Dakle, genetske karakteristike prenose se nakon križanja tek u sljedećoj godini. No, ako mi, na primjer, želimo ovu papriku sačuvati, dakle, njezino sjeme za sljedeću godinu, a u njezinoj blizini raste jedna potpuno drugačija sorta, onda moramo pronaći cvijet koji nije otvoren i zaštititi ga ili nekom mrežicom ili možda laganim agrotekstilom. Budući da je cvijet paprike samooplodan,
Unutar te zaštite dogodit će se oplodnja i formirat će se plod. Čim se on formira, mi tu zaštitu možemo ukloniti i pustiti da se plod normalno razvija do svoje zrelosti i nakon toga možemo to sjeme uzeti i biti sigurni da ćemo sljedeće godine dobiti paprike istih tih osobina. No, ako to ne napravimo, može se dogoditi da pčela posjeti cvijet jedne sorte i prenese pelud na cvijet druge. U tom slučaju dolazi do križanja, tako da sjeme takvih plodova daje sljedeće godine neke križance, hibride sa svojstvima koja naravno ne možemo predvidjeti. Kad već govorimo o križancima, odnosno hibridima, i tu postoje neke nejasnoće i nedoumice. Tako da se neki vrtlari pitaju mogu li uopće sačuvati sjeme tih hibridnih biljaka, onih koje nose oznaku F1. Odgovor je mogu. Dakle, uzmete li sjeme iz takvih plodova i posijete ga sljedeće godine, dobit ćete biljke, no one neće nositi one iste odlike, iste karakteristike kao i prethodne godine. Dakle, one mogu varirati i pokazivati karakteristike dvaju roditelja, što znači da mogu biti čak i bolji od onoga što očekujete, ali i puno lošiji. Prema tome, ako ste spremni pokušati, zašto ne?